U nastavku poslušajte šta su vam pripremile zvijezde za februar ove godine. Škorpija. U februaru komunikacija i pregovori bit će snaga svih škorpija. Ovo ćete uglavnom koristiti na poslu gdje ćete postići značajan uspjeh. Ovo će biti povezano s dobrim financijskim stanjem i možda unapređenjem na poslu, ali ne dozvolite da vam uspjeh udari u glavu. Moglo bi da odvrati vaše kolege od vas, čak i da ih učini vašim neprijateljima. Međutim, Saturn će vas zaštititi. Ovaj mjesec je također savršen za produbljivanje odnosa sa partnerom. Možda je vrijeme da počnete da razmišljate o zajedničkom životu ili osnivanju porodice. Zvijezde će biti na vašoj strani sa ovim. Slagat ćete se sa partnerom i bit ćete velika podrška jedno drugom. Stoga bi možda bilo dobro da odete na lijep izlet u prirodu i istovremeno proslavite svoj uspjeh na poslu. Za slobodne mogućnost veze sredinom mjeseca.